Nevidljiva kuća, napisala Biljana Crvenkovska. Nešto se čulo. Nitko, ama baš nitko nije htio govoriti glasno. No Kala je znala da se radi o nečemu što nije lijepo. Odrasli su nešto šaptali, a šapat se poput podmukle zmije šuljao hodnicima. Mama je pakirala kofere. Tata je uznemireno razgovarao sa susjedima. Baka je krišom brisala suze. Djedi je nepokretno sjedio nogu umotanih u deku. Zurio je u onu istu točku na zidu u koju gleda već mjesecima. Samo on i Kala nisu znali što se dešava. Kamo idemo? Kala nije dobila odgovor. Baka ju je samo snažno zagrlila Zašto plaćeš, bako? Idi zagrli djeda. Požuri, kalo, požuri. Hoću zeku. Brzo, tata čeka u automobilu. Sunaš se, bakino. Čuvaj se. Zeko! Dugo su se vozili. Na autoputu je bilo bezbroj automobila. Mnogo je ljudi išlo i pješice. Kamo su svi krenuli? Hala se trudila razumjeti o čemu mama i tata govore. Čula je riječ bolest. Čula je riječ glad. Čula je riječ rat. Čula je riječ bijeg. Čula je riječ smrt. Nijedna od ovih riječi nije bila lijepa. Dan se pretvorio u noć i noć u dan. Krajalici su se izmjenjivali, a dani prolazili. Poneki su put spavali u automobilu, a ponekad i pod nebom punim zvijezda. Kada bi ugledala zvijezdu padalicu, Kala bi željela samo jednu stvar, da se vrati kući. No kuća o kojoj je maštala ostala je daleko iza njih. I ne samo ona. Putovali su zajedno i s mnogim drugima. Sve dok nisu stigli do mora. Zašto je nitko nikada nije rekao koliko je ogromno i strašno? Sati i sati su prolazili, more se smirilo, a na nebu se pojavio mjesec. Oho, je li to na njemu bila njezina kuća? I gdje su baka i djed? Kala ih nije mogla vidjeti, ali znala je da su tu, da bdiju nad njom. Na drugoj strani mora bila je zemlja. Ljudi o njoj govorili su nerazumljivo i nikada se nisu osmihivali. A Kala je zamišljala bijelu kuću sa sivim prozorima i zelenom travom oko nje. Sljedeće jutro izišli su iz tog grada i došli do neke goleme poljane. Na njoj je bilo mnoštvo bijelih kuća. Ovdje ćemo živjeti neko vrijeme, reče tata. Ali ovo nisu prave kuće, pomisli Kala kada ih je vidjela izbliza. Te noći Kala nije mogla zaspati. Prevrtala se po krevetu i na kraju se na prstima iskrala iz šatora. Sunce je izlazilo, a Kala je sjela na travu i gledala u nebo. I odjednom Sačuje tiho, škripavo šaputanje. Kala se zaputila poljanom u pravcu škripe. Što je se to primicalo? Oh! Kuća je stala i Kala je trkom ušla u nju. Oh, bila je mnogo ljepša od onoga kako ju je pamtila. Sve je u njoj je bilo novo i šareno. Čak i Zeko. I on je bio nov. Baka je imala prekrasnu maramu i smijala se. A djed? Djed je ponovno bio na nogama. I ne samo to. Tu je bilo jedno mače koje je oduvijek željela imati. Jedan novi kaputić. I nekoliko knjiga s čarobnim crtežima. Mnogo dana kasnije, kada su ponovno krenuli nekamo, tko zna kamo. Kala se više nije plašila. Znala je da ih čeka dug put i da neće biti lako. No sada više nije bila sama. Oni su bili s njom zauvijek. Čića Mića, gotova je priča.